Dobar vam dan, poštovani gledatelji, dragi gledateljice. Dobrodošli u današnju emisiju Velike tajne malog vrta, koje smo za vas evo ovog snježnog utorka pripremili. Programska ekipa VTV televizije i naravno moja malenkost Ludo Gregor. Srdečno vas pozdravljamo uz naravno lijepe minute koje su pred nama i želimo da ih lijepo s nama provedete. Da budete u prvom i drugom dijelu emisije koji je evo kontaktni. I željeli bismo da danas evo zapravo već nekako u veljači koju smo smatrali zaista kao jednom narodnom riječju prevrtačom, zato što evo nekako dugo smo očekivali snježni pokrivač, pa evo i dobili smo ga. To okruženje u kojem smo sada zapravo je već ono pravo zimsko, mogli bismo reći, nakon onih pomrčina što smo imali na početku, evo sve se je to preokrenulo. Pa evo sve to kad se preokrene, u veljači ništa nije novo i zapravo želimo da nekako i tlo i biljčice i naravno usjevi dobiju toplinu koja im je potrebna, a isto tako da naravno u danima koji su pred nama malo se isplaniramo što ćemo sijati, kako ćemo evo pripremati tlo. Što je važno za kozmičke energije, a što je važno upravo za nas male, rekli bismo, suputnike u ovom našem životu i na terenu i naravno svugdje gdje se nalazimo, kako čuvati sebe, kako svoje, evo one najmlađe i one najstarije, što je svima najbitnije u životu, zapravo to je onaj mir, ljubav i naravno u svemu tome se onda očituje i naše zdravlje. Zdrav život čovjeku je uvijek bio veliki interes, pa evo nama je drago da u ovim zimskim vremenima možemo našim dragim gledateljicama i gledateljima u ime Udruge Zraka Sunca iz Donje Voće, koje sam ja i predstavnik i zapravo s kojim živim, možemo reći, najveći dio svojeg života, odnosno ovog života 11 godina, i želio bih da vam prenesem u tu radost upravo naše kraja, naših naroda u okruženju, što od germanskog sve do, evo rekli bismo, azijskih prostora i povijesti koja je vezana na evo sam afrički kontinent, jer evo tamo još uvijek i u mnogim krajevima ljudi žive zapravo uz pomoć blagodati prirode, kozmičkih dobrih energija. Kako su se one kod nas postavile na našem 16. meridijanu, što nam donose zapravo, gdje nam je Sveti Mihail Arkanđel zaštitnik evo naše udruge i nas sviju koji evo čuvamo tu tradicijsku kulturu i baštinu. Nada sve evo bez njegove pomoći mi bismo evo uvijek bili puno evo izgubljeni bez te svjetlosti, bez zrake sunca. Kada evo je ovako snježno, naravno mi znamo da je sunce iza oblaka i naravno radost koju vam šaljemo preko naših evo medija, VTV televizije, neka bude još veća, zato jer evo mi nismo nikad izgubili tu zraku sunca, ona je uvijek s nama i kreće tamo gdje je najpotrebnija. Pa evo trudit ćemo se i danas da vam budemo korisni, da vam budemo prijatelji, da vam budemo isto tako od velike radosti što možemo podijeliti sa vama i ovo, rekli bismo, popodne ovog utorka u našoj emisiji gdje smo vam odabrali plućnjak kao posebno evo nekako zaštitnu biljku proljeća, ali i ovog vremena kada evo vidite da su temperature oko nule, nekako evo toplinu koju želimo imamo u prostorima koje zagrijavamo, a onda isto tako vani neki puta pogotovo za naše drage gospođe koje su možda u nekakvom menstrualnom, odnosno ciklusu postmenstrualnom ili klimakterijskom, pa često evo znaju imati isto tako poteškoće, a i oni koji isto tako puno vremena moraju udisati, bave se poslovima hladnog zraka koji može opteretiti znači, naše mišiće, blage muskulature. Kako pluća, tako i bubrege, evo tu će nam plućnjak biti od velike koristi, naravno u terapije biljne koje su tu već nekako prikladne. Pa evo vratit ćemo se mi na našu evo, prognozu, malo da vidimo što je zapravo ovih dana u danima berbe po biodinamičkom evo kalendaru koji pratimo evo naše isto tako uzornice Marije Tun koja je evo nažalost već u duhovnom svijetu, ne može nam više ovdje biti toliko na pomoć, ali mnogo su nam evo potrebne i dalje njezine evo rekli bismo ostavštine, a to je zapravo njezin priručnik kojega ona pokušala što više nama
prikazati uz pomoć evo svih dobrih ljudi i dobrih duša koje evo sve to pomažu realizirati u svakodnevnom životu. Evo, kozmos kao takav energije, zapravo mjesec koji budi zemlju kada ona malo zaspi, pa on probudi i tako imamo ona dva ritma koji je evo, vrijeme berbe i vrijeme presadnje, nekako najvažnije koje pratimo u toku mjeseca. Pa evo, još smo uvijek u vremenu berbe, bit ćemo već nakon nedjelje u presadnji. I tako da korištenje biljaka nam je uvijek važno, što su one bolje, povoljnije, ljepše, smirenije proživjela svoj proces rasta i naravno da bi nama onda ti dijelovi biljaka, kao što znamo, list, plod, korijen, cvijet i ostali evo, biljni dijelovi. Sada pratimo, evo još danas uvijek pratimo do 19 sati elemente vode. Kao što je vidljivo i vani da je dosta velika koncentracija vlage u zraku. Znači list je dio biljke koji tu najviše i naša pluća, znači i oko taj dio prsni je čovjeku znači predio lista. Vremensko razdoblje smo rekli da još uvijek je evo, list do 19, a onda nam je plod, što znači da će ponovno toplina nekako nadjačati nad ovim našim krajevima do četvrtka u 13 sati. Ako dolazi razvedravanje, onda će to biti povoljnije. Ako opet bude više vlage, imat ćemo i oborina. Korijen od 14 sati u četvrtak do nedjelje 3 sata, znači moglo bi ponovno dolaziti do poremećaja i vjetrovitosti, evo vulkani, seizmičke ovoga, promjene se događaju, vidjeli ste po svijetu. Cvijet nam je od 4 sata u nedjelju do utorka 1 sat, znači to će biti nedjelja cijela i ponedjeljak, znači u elementima cvijeta, tada posebno evo, se naglašavaju djelovanja abdominalna, žučna, jetrena i tako. Onda pazite na tu hranu koju konzumirate. Ako ste usjetljivi na žuč, nepovoljno će biti od 2 sata utorak do srijede 9 sati, znači to nam je razdoblje perigeja, kada je mjesec blizu zemlje, kada on zapravo budi zemlju, pa evo zapravo onda se i probude mnogi drugi evo, procesi. Presadnja smo rekli da nam je u 2 sata, i odnosno u 22 sata, što zapravo već idući tjedan ima mogućnost znači, da radimo sa biljkama, presađujemo i odrađujemo. Znači sve ono što smo si isplanirali, ali evo prognoza za dobar vrt uvijek nam nekako pomaže da se malo prisjetimo što smo lani u to vrijeme mogli raditi, što bismo ove godine i kako će to utjecati na sam naš rod, urod, znači sjemenski materijal, sve ono što su nekad naše bake, zapravo poljoprivreda naših predaka, sazdana je od ovih elemenata, a mi smo zapravo ti koji smo zapravo isto tako jednostavno izrasli iz te prirode, pa onda kad imamo sunce ovako sad u ovom razdoblju u svjetlosnom zvježdju vodenjaka do 12. ožujka, u dane lista, rekli smo 19. 22. znači to je danas u kontejneri će sijemo salatu, rano zelje, peršin, špinat, cvjetaču i otporne korabice. Znači sve što možemo posijeti što nam trebaju biljke lista, pa možete onda i melisu, možete mentu i mnoge druge biljčice si možete već sad pripremiti što se tiče listnatog dijela. Ako trebamo za začine, začinska bilja, lista. U dane ploda, evo srijeda i četvrtak, u posudice sijemo plodonosne biljke raznih, evo paradajza, malih šerija i različitih drugih. Isto čak paprike i male sitne papričice koje želimo u svojem presadu kasnije imati. Tako da i plodovi i sjemenke iz svog tog bilja su važne evo, upravo nekako ovo rano proljeće, odnosno rano vrijeme presadnje, odnosno pripreme za presadnju, ali i pripravci koje pripremamo, evo ne smijemo za njih zaboraviti, iziskuju od nas isto tako praćenje puno ovih ritmova. Površine koje su namijenjene za razne kulture, povrtlarske, znači ne monokulture, nažalost, evo danas previše tih monokultura ima i veće su površine, tako da ih je teže nekako obrađivati, zato evo svaki mali vrt bi bio poželjan da ga evo do kraja mjeseca tretiramo biodinamičkim preparatom 500 i to po podnevnim satima kad je najpovoljnije. Evo u ovom tjednu bit će naglašene seizmička djelovanja majčice naše zemlje i sam kraj tjedna, početak drugog, bit će pojačanim vjetrovima.
Evo, oprez u prometu, evo nikad dosta opreza. Sa perigejom imamo još više, znači potrebu za pažnjom svih sudionika koje imamo oko sebe. Evo, ako ste u motornim nekakvim vozilima, pazite na pješake i sve ostalo, jer eto, situacija je takva da te energije mogu vam dekoncentrirati vas u nekakvim tim procesima. Još više kad se nekako užurbani nešto želite brzo rješavati, zato uvijek razmišljajte o tome da prije krenete i prije obavite određene stvari, ali ne nekakvoj žurbi, da dođete makar malo i pričekajte, naoružajte se strpljenjem, što je najvažnije za ovaj život zemaljski, da budemo što strpljiviji i da imamo što više dobre energije, ali isto tako i dobrih suradnika i naravno ta solidarnost koja nam uvijek nedostaje, još uvijek premalo evo, razmišljamo o tome da svi drugi isto tako zavrijeđuju više pažnje i više evo, našeg truda kako bi bila zajednica i cjelina evo, sva puno boljeg, evo, rekli bismo, duhovnog i duševnog zdravlja. Evo, sve ostalo možemo nekako razumjeti neke materijalne potrebe, ali evo ono kad se kaže, kad baš ne moramo, ne treba izazivati nikakvih evo tih situacija koje nam mogu biti evo opterećenje. Zato evo kad ste u prometu, nemojte nikoga požurivati, nemojte nigdje biti ti koji trebate stići na neko vrijeme u nekakvom svojem zamišljenom vremenu, nego jednostavno se prilagodite. Evo, prilagođavamo naše životne procese zapravo našoj majčici zemlji koja nas zapravo uči i koja nam daje biljke evo, od proljeća do jeseni. Naravno, zimski period, ta nije sad evo, ovog zimskog pokrivača, odnosno snježnog. Mi bismo mnoge biljke već mogli potražiti što u korijenu, što već u mladim listićima. Evo, ali tako je, takva je situacija da smo morali već evo, prošle godine razmišljati uvijek nekako 18 mjeseci, kako što se i navodi, za rok nekakvih trajanja naših pripravaka biljnih, pogotovo u čajevima. Tako da u tom periodu uvijek gledajte da nešto imate malo zalihe, da možete evo, podijeliti sa drugima. Zato evo, u udruzi Zraka Sunca nekako planski, sa razumijevanjem. Želimo uvijek postići to da imamo nešto u zalihi i da možemo evo, pomoći sebi i drugima. Naravno, tu je dobar plan jako važan svakog posla, pa tako evo, i nas udruga koje radimo sa procesima koji su vezani i na klimatski, znači cjelokupni sadržaj i poremećaj kojega naravno često čujemo pa neki puta i zanemarimo. Ne razmišljamo zapravo da u tim danima kada vrijeme bude pogodno za biljke da za njih posvetimo isto tako vremena. A evo, rekli smo hladnoće, promjene, vlage i sve ostalo utječe naravno na naše zdravlje, onda i na raspoloženje. Ako nismo dovoljno vitalni, onda se osjećamo loše. Evo, plućnjak kao takva biljka, danas nekako medunika ili medena biljka, različitih naziva ima u narodu. Tako da posebno njezina stabljika je sluzava, unutra ima, a listovi su posebno onako malo hrapavi. Mogu se čak kombinirati cvjetovi i listovi za proljetne salate uz maslačkov list, isto tako i naravno malo list od jaglaca, primule. Evo, tako da i primula i jaglaci i znači svi trpuci i sve što možemo koristiti za zimski oporavak uz borove iglice, naravno, neka vam nikad ne nedostaje. Pa evo, krenimo zapravo upoznati gdje nam raste plućnjak. On je nekako vezan na naše prostore, dobre humusne prostore, ali evo, plućnjak ljekoviti ili medunika, plućnik slovenski, pulmonarija officinalis, lungenkraut. Evo, officinalis, sama riječ iz latinskog u tradiciji, u povijesti botanike i svega ostaloga, vezana je upravo na to da je bila sveobuhvatna. Za mnoge pripreme i mogućnosti evo, nam je pomagao nekad, pa tako i danas. Skupljamo biljku bez korijena, naravno, u vrijeme cvatnje. Zato evo, želimo da i vi barem malo budete dionici naše udruge, da evo, u svojim mogućnostima, naravno dobrovoljnim radom i pomoći na svim evo, rekli bismo, razinama možete doprinijeti
da evo upoznamo mnoge biljke. Mnoge su nam čak, evo gledajući kad se radi o različitim kulturama u poljima, više nema onih malih površina između parcela koje su nekad obilovale različitim evo biljkama, između ostalog i stolisnikom i drugima. Evo, plućnjak je biljka trajnica visoka do 30 cm, cvijet mu je crven, a kasnije postane plavičasti. Evo, listovi su tamno zeleni sa bijelim pjegama, pa evo tako i nekako su ga zbog tih pjegica i nazvali plućnjak, da evo kao pluća nešto evo sa tim pjegama može nam prezentirati se. Raste po grmovima u lisnatim šumama, najčešće su to grab, bukva i tako dalje. Bere se u rano proljeće kada počnu cvasti, evo kada prvi pupoljci postanu, i to u dane cvijeta, to je jako važno. Dane cvijeta, a i još u plodu neki puta, sušimo ga prirodno na temperaturi do 40 stupnjeva polagano, sadrži bjelančevine, saponozide, kiselu smolu, ulje, tanine, silicijevu kiselinu i kalcijeve soli. Evo, te soli i kiseline zapravo koje ima, one su zapravo poticaj našim evo, mišićima blage muskulature da na vrijeme odreagiraju na evo, nekakve patogene, to jest na bakterije i znači one loše bakterije. Mi imamo oko 90% dobrih zdravih bakterija koje nam svakodnevno trebaju. One su graditelji našeg tkiva, naše kože i svih ostalih dijelova, ali nisu dobre ako se stvaraju isto tako u kububrega, u bubrezima nakupine koje zadržavaju bakterije i te bakterije se tamo hrane. Evo, tako da evo, bubrezi i pluća su dva najvažnija organa po pitanju evo, te blage muskulature, gdje treba naravno pomagati da nemamo nikakvih evo, tih onečišćenja koje se tamo mogu naći. Evo, dragi moje gledateljice i gledatelji, primjena u našoj bioraznolikosti, spoznaji i naravno tradicijskoj primjeni. Evo, komplementarna medicina to danas sve više prepoznaje, pa evo, mi se usuđujemo uvijek nekako biti u trendu, pa pratiti malo i te konotacije, tako da u svoj toj našoj prapovijesti želimo čovjeka dići na razinu da on to shvaća, da može razumjeti. A evo, čajevi kao takvi su evo, pomoć u pripremi jednostavnoj čaj plućnjaka za pluća i bronhije, znači pluća i bronhije u kombinaciji čajeva, masaže stopala, pogotovo zimske kupke i tako dalje. Kod slabosti pluća, mokrečovoda, evo kad izostane, evo pomalo kod djece koji su slabokrvni i gospođa ako imaju problema upravo sa tim gubitkom željeza prilikom menstrualnog ciklusa. Kod evo sušice koja je zapravo nekad bila kao takva vrlo izražena bolest zimskih dana, kad su naša pluća nisu imala dovoljno masnoće, evo, tako da pluća i bronhi sa mlačnim mlijekom se evo, preporuča u situacijama kad su djeca bila osjetljiva, mala i tako dalje. A neki puta za odrasli više su se koristile kapi bronhijas kod bronhitisa astme, znači sa putrom, maslacem, jer našim plućima uvijek treba malo energije u obliku masnih jedinica koje čuvaju upravo njegovu kontrakciju i naravno da bi mogu funkcionirati. A evo mi i vi zajedno evo želimo nekako tu ljubav prirode uzvratiti jedni drugima i u našem projektu od samog početka naše udruge gdje smo željeli zapravo uzvratiti sve ono što je čovjek dužan prirodi vratiti kroz našu biodinamiku, kroz proces zapravo života za buduće generacije, jer evo danas što smo napravili, bit će zapisano, bit će naravno svima poznato, a onda ako isto tako nismo nešto napravili, nismo se ni trudili, isto će tako biti zabilježeno. Pa evo, bit će nam žao, odnosno bit će našim potomcima žao ako vide da nismo bili ti koji bi malo sa razumijevanjem pratili situaciju našeg okruženja. Evo, u današnjem danu, našem prekrasnom, možemo reći utorku, zbog evo, našeg zimskog ugođaja, ne možemo se požaliti, imat ćemo svega u izobilju evo, snijega i naravno zimskih hladnoća, jer evo sljedeći mjesec je pokazao drugačiju sliku, ali veljača već ima svoju posebno evo, izraženu promjenu.
Pa evo, drage moje gledateljice i gledatelji, ja ću vas naravno uvijek počastiti i želit ću da evo, nekako naše biljke budu kod vas u mogućnosti što veće primjene. Pa evo, kad smo rekli da je biljka oficinalna, zapravo to znači da je velika pomoć uvijek bila čovjeku u rana vremena. Bogatstvo sluzima i solima, kalcija kao i silicijevim kiselinama znači pozitivno utječe na naše pluća i druge organe. Evo to su naš mjehur, bubrezi, tegobe, evo čak i sa debelim crijevom koje može biti isto tako detoksicirano sa evo, različitim otpadnim tvarima koje onda zbog nekakvih upalnih procesa nedovoljno se ovoga može obnavljati. Ali čvrstoća našem tkivu i topi naš višak nakupina uz kupke, masaže, periferne evo, cirkulacije ruku i nogu. Želimo zaista sačuvati tradiciju bilja u očuvanju evo, kulturne baštine za buduće generacije. Sami, naravno, teško sve možemo odraditi. Uvijek se evo, preporučamo i vama, dragi gledateljice i gledatelji, prijatelji, članovi, svima, evo da solidarno, evo nekako spontano. Kad vidite potrebu i želju, tada se zapravo uputite. Neka vam taj životni proces otvori još jedna nova vrata prema razmišljanju i naravno onom nesebičnom u životu, jer čovjek zapravo neki puta ni ne zna koliko mu je malo potrebno za dobar evo, i kvalitetan suživot, ali evo imamo i mnogih, evo, želja za zdravljem, ljudi koji su bolesni, kažemo, imaju samo jednu želju, a zdrav čovjek, on možda i vrluda svojim životnim procesima i tisuću želja mu pada na pamet koje bi možda on nekako drugačije ostvario i tako uvijek možda i kritizira neke druge da su mu evo, bili ti koji mu nisu omogućili svašta u životu. Evo zato uvijek razmišljajte o tome da je najvažnije zdravlje onog u vašem okruženju, ljudi koji vam pomažu, znači da vidite i da budite ti koji ćete evo, nekako sa empatijom odraditi svaki dan evo, od jutra do večera i neki put se malo suzdržati možda od nekih evo, možda komentara koje ste mislili podijeliti, a onda kasnije bi vam bilo žao što su baš tako krenuli jer eto, prostori životni i situacije životne su dosta evo, teške, što zbog materijalnog, što zbog neimaštine, što zbog evo, najviše možemo reći neki puta zbog nerazumijevanja. Jer znate da u našim nekad starim zagorskim kućama, u našoj tradiciji, bilo je puno djece u malim prostorima, svi su se slagali, dijelili su odjeću, obuću. No danas toga više nema, nego se traži nekako socijalno, odnosno da svaki ima svoju sobu, da bude što više otuđeni, da bi onda nažalost poslije svi kukali kako je ta osoba nekako izgubila kontakt sa drugima, pa smo onda učili uvijek u nekakvim procesima otuđenosti, a zapravo to je moderno doba. Evo, moderno doba to čini malim narodima kao što smo mi, evo Hrvatska, a zapravo samo puni ljubavi i razumijevanje prema svima. Kad idemo u svijetu, svi nas evo jako pozorno prate, razmišljaju o tome kako smo mi tako dugo sačuvali upravo tu kulturu koja bi trebala biti svima više prisutna. Jer čovjek se otuđuje, ode, nema ga, kako god tražio velike novce u životu, ali izgubi ono drugo. A to je naravno ona ljudskost, ljubaznost i ljubav prema svemu što radimo. Evo naša udruga kroz biljke, kroz evo njihovu energiju, zapravo one su te učiteljice, one u svojim stanicama čuvaju tu dobrotu i mogu nam dati i onda kada smo bolesni, kada smo prikovani za krevet, upravo kroz napitke, kao što kažem, čajeve, zato ih uvijek preporučam, tople napitke, našem organizmu treba jedna toplina. Ako već nema toplu, evo, možda neki put toplu riječ, a onda mu treba evo, topli napitak, pa evo nemojte mu barem to uskratiti, uvijek si nekako pripremite jutarnje napitke, evo upravo čuvajte svoj organizam. Kad bi se plućnjak evo, koristio dovoljno, to znači da plućnih bolesnika i znači, patnje cijele obitelji bilo bi puno manje. Uz plućnjak trputac kao i druge biljke koje obnavljaju bronhe, naravno uz prirodne medove, biljne kapi, evo, posebno za pluća i bronhije, kapi bronhijas od trputca, slijeza, majčine dušice i koprive,
A evo, biljni melemi koji su direktno se mogu koristiti za masažu i biljne iscrpine borovih iglica koje možete dodati po jednu do dvije žlice u svaku šalicu napitka, u svaku šalicu čaja. Pa ako već nemate ništa drugo, u 2 decilitra tople vode stavite žlicu dvije evo te iscrpine, pogotovo u zimskom periodu kako bi vratili upravo organizmu potrebni nositelj upravo vitamine prirodne iz evo tih mladih podanaka koja svaka biljka s proljeća naravno budi. I mnogi sokovi proljeća i naravno biljke koje nas na taj način opskrbljuju svime što nam treba. Jer evo, jako mi je evo velika želja da naravno uvijek vas podsjetim da smo mi okrenuta biljka, da je naša glava korijen, kao što se biljka hrani, kad si evo, gubi možda u listovima, vidite promjenu boje na listovima, znajte da mu fali ili nekakvog kalcija, magnezija ili dušika. Evo, tu morate isto tako malo o biljkama naučiti kako se one prihranjuju, a isto tako i čovjek. Jer evo, sve da bi biljka dala lijepi list, ona mora imati dobru energiju korijena, čvrstoću, ne smije ulijeti ga suša i vrućine, ispržiti mu korijen, pa ga onda uvijek nekako smo gledali da su u prijašnje vremena više stavljali zemlje oko korijena. To se posebno radilo sa nekakvim tim evo, ručnim radovima. Danas bi sve htjeli nekako više brzo strojno. I onda naravno u prosjeku dobivamo veći volumen biljaka, nekako zbog prihrane određenim dušičnim gnojivima mineralnim, ali ne dobijemo zapravo onu energiju koju je treba kontinuirano. Znači biljka kontinuirano treba imati miran život kao i čovjek, a ne na trenutke recimo imate dobrih dana, pa onda ostalih možda 90 imate loših. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, sve u svemu, mi smo ti koji moramo ovoga razmišljati pozitivno i napraviti prvi korak prema tom našem očuvanju dobre vitalnosti. A evo, stopala uvijek su nam važno, vidite, izađete van, prvi kontakt vam je sa hladnim tlom, vaše noge, vaše evo, dijelove tijela koje treba posebno evo, reorganizirati u toj cirkulaciji, znači dovesti svježu krv, a da otide ona venska koja je loša. A je tako isto kod naših plućnih tegoba dolazi čim podhladimo noge, odmah nam preko evo, tog preponskog dijela, mjehura, bubrega, evo sve loše ode i u plućni dio. A još i gornji otvoreni dišni putevi, znači bolesti bi se na taj način jednostavno oporavili, mislim mi bismo imali bolji oporavak i dotok kisika u naša pluća. Ali evo, posebnim tretmanima još je uvijek dobro malo naglasiti na večer. Uvijek se nađe toliko vremena ljekovitim melemima koji pomažu u cirkulaciji i prsnog, i nožnog, i leđnog dijela. A time pospješimo rad bubrega da on može izbaciti što više loših, evo isto tako soli i drugih kemikalija. Otpadne tvari i nakupine, naravno, one su nepoželjne. Zato nam pomaže evo, biodinamički pristup u našem životu. A evo i biljni melemi koji su sačinjeni od više ljekovitih biljaka i željeli bismo da sa njima zapravo u aromaterapeutskom još evo dodatnom, znači jer nas mirisi isto tako podsjećaju i puno nam znače zapravo biljke, priroda, nekako nam još više daju poticaje da se borimo protiv različitih evo problema našeg zdravlja, tako i po Svetoj Hildegardi. Mi smo evo današnju emisiju posvetili i plučnjaku i problemi sušice koji su i u 12. stoljeću i u 10. i tisućama godina prije bili problem za čovječanstvo i za čovjeka mnogo više evo nego danas možda, jer ipak imamo grijane prostore, imamo možda bolju obuću i odjeću. Evo tako da ljekovitost plučnjaka se može mjeriti samo sa trpucem, evo i najčešće se ukombiniraju sa preslicom, koprivom, posebno evo za organe oslabljele zbog bolesti pluća sa mlakim mlijekom, rekli smo 2-3 puta dnevno. A masaže stopala ujutro prije ustajanja još se i napravite jednu lagano u toplim znači, prostorima i na večer kad idete u krevet, evo leđa, prsa i naravno gavest, tu dolazi do izražaja, stolisnik isto tako i propolisov ako imate probleme sa kakvim evo kožnim problemima, suhe kože, dermatitisa i nešto slično. Evo naša udruga Zraka Sunca tu je prepoznala
tu važnost koju ne smijemo zanemariti, propustiti, izgubiti. Evo, kad je nešto izgubljeno, onda znate da ni poslove koje slijede ne možete raditi, a zapravo se bavite prošlošću, radite ono što ste možda na vrijeme trebali možda neki puta i odreagirati. Pa evo, tu nas uče zapravo te biljke kroz proces godine, jer one cvatu u određeno vrijeme kad su njima najbolji uvjeti, one ne rastu onda kad ih mi želimo imati i zato je ta učiteljica naša jako, jako ovoga stroga i ima svoje termine. Zato evo, bronhijas kapi i kod bronhitisa i asme uz plućnjak naravno, godišnja doba evo, posebno još utječu na naše dišne puteve, tada je potrebna biljna terapija sa kapima uz dodatak evo, prirodnih medova, pospješuju obnovu izbacivanje loših nakupina i sluzi. Bronhe liječimo, znači više su tu vezani za mišiće blage muskulature i naravno to je vezana za regeneraciju naša. Evo, receptura koju vam možemo ponuditi, jedna žlica iscrpine borovih iglica, rekli smo, i žlica domaćeg putra ili maslaca i 25 kapi bronhija, se evo, možete sve izmiješati i koristiti 2-3 puta dnevno. Tradicija ljekovitih pripravaka i iskustvo u fitoterapiji vrlo su nam dragocjeni. Ja se nadam da ćete dio toga barem evo, uspjeti za sebe omogućiti kroz naše druženje u našim emisijama, malo nešto se potaknuti, ali zapravo i s nama vidjeti što možemo za vas učiniti u emisiji kontaktni dio koji je u drugom dijelu koji će uskoro za koju minuticu početi, a isto tako i u Varaždinu na placu nas možete potražiti na našim evo punktovima gdje pokušavamo sve više biti i bliže našim prijateljicama, prijateljima, članovima, pa evo nekako evo naši napuci neka vam budu tek mali savjet, a vi sami odlučite što ćete i kako ćete. Evo, zato bismo htjeli da vam ta pomoć bude uvijek nekako prisutna i da vam možemo evo, čuti i vidjeti kako zajedno što bolje u nove pohode, odnosno nove, bolje i ljepše trenutke u životu. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, mi smo polako već i ušli u drugi dio naše emisije koji nam je kontaktni. Ja se radujem svakom vašem susretu, bio to preko telefona ili uživo ili nekako, evo već kako si možete priuštiti, pa evo bi i danas bilo mi jako drago da vam možem podijeliti dio naših prirodnih pripravaka koje evo s ljubavlju radimo za svakoga kome može biti evo potreba. Evo, ako imate mogućnost, brojčeke možete nazvati i doći k nama na VTV televiziju. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Hvala je lepa, vama također. Ja sam Katica iz Varaždina. Lijepi pozdrav Katice, evo recite što možemo za vas učiniti. Ja bih vas lijepo molila, gospodin Rudek, ja sam bila već kupila kod vašeg tam, a imam hemoride to, i vam to zidu i peče me, boli, i sad ne znam, a imam kronični gastritis, pa sam amonero dobila, znači pa me još bolje želudis, boli kad to gutam, pa vas lijepo molim, ako bi mi mogli i te melen mit, za masažu, melome križici, to sve trebuje. Može. Hoćete li melem i ovaj za hemoroide, Neven Hemo, da vam poklonimo za na večer, da si uvijek namažete, operete mlakom vodom ili čajem od kamilice, pa si onda premažete na večer i stavite na vaticu kao zaštitu za sluznicu koja je oštećena. Evo, može vam pokloniti znači taj Hemo i jedan Neven Mint. A, rekli ste da vas i sluznica muči, pa evo poklonit ćemo vam i kapi gastritis, znači koje svako jutro na tašte popijete prva 3 dana 40 kapi, a onda po 20 svako jutro nastavite u vodu koju kroz noć ostavite da odstoji, a kapljice dodate ujutro. To će vam biti veliki spas za vašu sluznicu, pa pazite onda na tu hranu da ne bi evo, te bakterije vam evo, naštetile. Da, znate zake, jer ja sam to pila sad te amoneru, pa to još me više želi zboli, ali imam kronični te gastritis. Znam, ljudi vam svašta pokušavaju, danas ne na tržištu svašta nudi i jednostavno ne cijene ono prirodno nego... Pa imam ovaj i te kašel, sam sad si kupila te... Hoćete da vam damo jedne borove iglice, evo, da si možete po noći bilo kad malo, po male gutečiće, ne puno, to se onako male sitne gutečiće... Da, budete došli na plac Varaždinski. Da, poslala bom nekoga. Može, evo ja zapišem, a vi pošaljite, poklon vas čeka. Evo, evo srce vam Katice, hvala i vama od srca i lijepi ostatak dana vam želim. I vama također, hvala lepa. Evo, to je naša gospođa Katica bila.
bila, evo čuli ste sve to. Pokušavamo ublažiti koliko možemo. Imamo nekog na liniji. Halo, dobar dan. Halo. Čujemo se. Neko nam je na liniji, ali se ne javlja. Dobro, mi ćemo pričekati malo još. Evo, imate par minutica, pa iskoristite ovo dragocjeno vrijeme kada vam možemo, evo, pomoći našim prirodnim pripravcima Udruge Zraka Sunca. Halo, dobar dan. Halo. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Dobar dan, lijepi pozdrav iz Čakovca. Božica pri telefonu. Mm-hmm, Božice, lijepi pozdrav vama u Čakovec i okolicu. Recite što možemo za vas učiniti danas. Ja bi vas jako lijepo molila za svoju mamu, zovem. Mm-hmm. Ona je naime ima 82 godine i ima problema sa proširenjem bronha. Stalno ju tjera nadraženi kašalj. Mm-hmm. Napravljene su sve pretrage, nema nikakvih ovoga problema što se tiče plućiju, da bi ovoga trebalo nešto drugo. Pa sam vas htjela zamoliti za ovaj čaj za pluća, bronhije i da. Te bronhijoskapi, da joj se to malo olakša. I Neven Mint za stopala, da joj to malo masiram. Je stopala, prsa i leđa, znači sve i možete. Je imala sa mokračnim kanalima problema, imala je šerihiju koli, pa ovoga čak i sepsu. Tako da bi vas jako lijepo molila ako bi joj pomogli. Je li još uvijek bakterija prisutna? Nije, dobre. to je izliječeno, međutim ona često ovoga mokri, ali dajem joj i lijekove za mokrenje jer treba zbog srca, jer su opterećena pluća, tako da ovoga, ono, teško je i pokretna, sa štakama se kreće. Inače, velim, najveći problem joj je to i ima žučne, sitne žučne kamence koje sam sad primijetila u zadnjih par dana, da ovoga hranu koju pojede da joj izaziva malo malo reakciju, da. Mislim, ima bolove, ali nisu to oni bolovi da bi bili u smislu napadaja. Da, razumio sam vas. Evo, evo daćemo vam jedne kapi gorke kičice koje neko zima prije ručka i večere po 15 kapi u 1 decilitar vode. Znači, to je jako bitno da prije jela počne uzimati, da se žuč pripremi, odnosno žučovod, na kiselinu koja onda prilikom hrane koju uzima mora naravno sudjelovati u probavi. A zato bi bilo dobro da se prije pripremi, pa ćemo vam pokloniti ove kapi i naravno dobit ćete ovo kompletno terapiju. Sam recimo, vi ćete doći u subotu u Čakovec ili da vam pošaljemo poštom? Ja bi vas molila, ako je ikako moguće, ovoga poslati mi je. Mm-hmm. Može, dogovoreno. Sam uz nju. Da, ostavite nam broj, ostavite nam adresu točno. Tako, i to će biti dovoljno, sve ćemo vam poslati i ako budete još kakvih pitanja imali, možete nam se naknadno javiti u udrugu. Dobro. Eto, hvala vam lijepa, Božice, lijepi ostatak dana vam želim. Hvala vam najljepša od srca u mamino i svoje ime. Puno hvala. Hvala lijepa, pozdrav vama i vašoj majčici. Eto, bilo mi je drago da ste se javili, da smo čuli, evo, što naši gospođi treba iz Čakovca. A imamo nekog novog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Marijan. Gospodine Marijane, recite što možemo za vas danas učiniti. E pa ja bih samo prosio, preboljao sam gripu, ali još je ostao jaki kašalj. Mm-hmm, gripozni kašalj. Mm-hmm. Da. Da, evo, tu vam možemo pokloniti čaj, znači, koji je baš kod prehlade i gripe, znači koji se može i kasnije piti. Dobit ćete, znači, borove iglice jedne koje možete i u toku dana u čajeve, a na po noći čak možete nekoliko gutljačića uzeti, znači, za dišne puteve i eventualno da si još masirate prsa i leđa sa Neven Mintom i nogice. Još malo treba regenerirati tu cirkulaciju. Eto, to vam možemo pokloniti. Recite, kako ćete vi, gospod Marijan, doći k nama? Gdje ćemo? Pa, ako mi možete poslati. Poslati poštom. Da, evo, ja pišem. S kojeg ste vi mjesta? Ja sam tu iz Rastovljana. A, to je znači donji, evo, Ludbreški kraj, tako već. Još uvijek je Varaždinska županija, tako. Još uvijek. Dobro. Evo, ostavite nam podatke u režiji, točnu adresu. Evo, stići će na vašu kućnu adresu naš poklon Udruge Zraka Sunca iz Donje Voće. Hvala lijepa. Lijepi pozdrav i ugodan ostatak dana vam želim.
Eto, to je bio naš Marijan. Mi ćemo primiti još možda jedan, dva poziva. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Evo, na telefonu Marica iz Golubovca. Lijepi pozdrav Marice i svima u Golubovečki kraj. To je lepoglavski, rekli bismo. Pa je, Recite, što možemo za vas učiniti? Evo ovako, ja zovem za svojega supruga. On ima veliku želučanu kiselinu. Bio je na gastroskopiji, nema čir, nema onu bakteriju, nego ima veliku kiselinu. To je počelo sa nadutošću velikom po trbuhu i tako. I sad on malo pazi na prehranu. Ali u biti, recimo, kad nešto jače bi pojao, ne smije uopće grah, onda to mu još uvijek smeta, paradajz i tak dalje. I ne znamo sad s tom kiselinom ako imate nešto. Da, imamo, sad vas slušam ovako, znači njemu je poremećaj žuči najviše. Znači tu sad došao, možda mu je žučnjak presavinuti, ne mora biti da je nešto napunjeno nekakvim otpadom, ali evo može doći do laganih presavijanja i upala, pa mu se vraća kiselina u jetru i naravno u te dijelove gornje prema našem refluksu koji neki put ne zatvara kako treba. Evo zato vam je taj čaj koji smo vam evo za poslije ručka, a dobit ćete isto tako kapi protiv nadutosti, kapi anisa koji se uzima prije ručka, a dat ćemo vam za navečer prije spavanja isto tako da se, odnosno prije zadnjeg obroka, da se uzme kapi gorke kičice. Evo, tako da će vam to jedno, drugo i treće, odnosno sva terapija biti odlična kaj se toga tiče. Jedino, znači, trebalo bi vidjeti na neku bakteriju još da se nije onda s time aktivirala. Ne, nije, sve je to bio na kontroli. Znači, sve je prošlo te preglede. Znači, samo da mu oslobodimo žučovode i naravno taj probavni trakt, da ne bude pritisak prema gore, nego da bude normalni peristaltički, znači, dio crijeva u redu i sve ostalo. Evo, to ćemo vam pokloniti. Jeste, Marice, kako ćete vi do poklona? Šaljamo poštom? Pa ne treba, ako može u srijedu u Ivancu. U Ivancu. Evo, može sutra u Ivancu, u predvorju kino dvorane od 10 do 12 sati. Evo, u tom terminu dođete si po poklon. I ako neko još nešto treba, isto može doći u tom vremenu. Dobro, samo da vam još kažem nešto. On isto pije Emaneru. Da, čuli ste od ove gospođe, pa evo sad ja velim, ovisi o tome kakva je stanje sluznice. Znate, svi mogu probati. Ako nešto nije 3 dana dobro, neće biti niti ostalih dana ako se nije stanje popravilo. Znači, cilj je svega da se situacija što bolje popravi, a ne da se pokvari. Eto, draga Marice, evo poklon ćete onda sutra podići. Bilo mi je drago da ste se s nama družili. Evo, lijepi ostatak dana vam želim, vama i suprugu. Hvala lijepo i vama također. Lijepi pozdrav, evo. Tako da, evo, gospođa će vjerojatno staviti podatke. Ako ne, onda ćemo ipak ju prepoznati sutra i po glasu. Evo, tako da neće biti problema. Imamo nekog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Ivanka iz Varaždina. Ivanka, lijepi pozdrav. Recite. Pozdrav. Imamo dijete od 2 godine i 4 mjeseca i sad je pun afti po zubima, po rukicama i sve to tako, uopće nema jesti, ne? Tako da, grdo je. Da, evo ovako, za te probleme dobit ćete biogren ulje, dobit ćete naš propolisov melem kojim ćete mazati te sve dijelove vanjske, a ovoga usnu, isto tako možete i dio usne šupljine sa propolisovim melemom, znači i vanjski i unutarnji, ali prvo uvijek sa uljem vanjske dijelove, znači mazati 3 dana, ne prati, ne kupati ništa, osim recimo u laganoj prokuhanoj vodi ga umivati koja odstoji. I naravno dobit će kapi za imunitet, znači on je 2,5 godine, znači 3 do 5 kapi maksimalno, 2 do 3 puta dnevno. Znači se uzima na žličicu vode. Znači to će biti sad dovoljno. Kuhajte mu domaće kompote, jednostavne od suhog voća, to mu je najbitnije. I uvijek dodajte malo onako, malo ružmarinovog lista unutra kad stavljate te kompote i lagano možda sitnicu cimeta. Evo tako začinite te kompote i tomu dajte nek pije. A što se tiče, znači, njegovog ovoga utopljavanja, bilo bi dobro naravno da nakon te terapijice kad budete potrošili da se koristi biljni melem Neven Mint koji će mu omogućiti evo upravo tu dobru cirkulaciju perifernu, pogotovo nogice, stopala su mu najvažnije sad. Znači da mu zaštitite. Evo, recite mi
Ivanka, vi ćete doći na Varaždinski plac i po poklon ili... Može u Varaždinu. Dobro, evo dođite još sa kolegom fitoterapeutom, ako budete nešto trebali možete se posavjetovati, a možete i mene. Naknadno, evo isto tako jer smo pri kraju naše emisije. Bilo mi je drago da ste s nama, ostavite samo podatke u režiji. Evo ja vas lijepo pozdravljam kao i sve naše drage gledateljice i gledatelje. Evo s Plučnjakom smo se danas družili, podijelili smo ono što smo imali, što smo mogli za vaše dobro, za pomoć evo mlađima, starijima, svima kojima možemo, pomažemo od srca. Evo, programska ekipa i moja malenkost vas pozdravljaju do sljedećeg druženja. Lijepi pozdrav svima.